Preuzimanjem mClick aplikacije NLB banka je uvijek uz vas. Bilo kada, kada bilo, bilo kome, bilo gdje. Bilo ovdje ili tamo, može tada ili sada. Bilo voda, bilo struja, bilo net i TV. Bio dan, a bila noć. Preuzmite sada mClick aplikaciju i svoje račune plaćajte bilo kada i bilo gdje. Bukvalno, bilo kada, bilo gdje. NLB banka.